Djeco, sve vas pozdravljamo srce. Marijana, pozdrav! Pozdravljam vas, iznad svega djecu pozdravljam, mlade, buduće, Dorise, Olivere, je li tako? Se slažemo s tim? Da. Eto ga, Džibonije. Bar se s tim ovaj bazen može pohvaliti, jer toliko tih glazbenika. No, mi smo ovdje po temi Malog Splita. Malog Splita gdje moram zaista izraziti izuzetno zahvalnost gospodinu Jovici Škaraću, čovjek ruda sa djecom. Sada spomenuli i oni koji nisu spomenuli. Pozdravljam i predsjednicu turističke zajednice Rostlavio od Australije do Amerike, našeg popularnog Nenu Vetmu. Vodeće strukture. Je, i roditelja kao među njima. Da. I vas pozdravljam. Drago mi je da nedjelja 7 sati. 20.20. Doći ćemo, poslušat ćemo vas, vidjeti. I uz toliku zahvalu iz ove generacije je uvijek dobro došao. To je naš odgovor na tvrdim da on uistinu ima senzibiliteta. Reći ću vam, on će biti s nama svega 15-10 minuta, 15, jer mora radi djece u svim. Opet zahvalim za sve ono što radite, Jovice, sa svim svojim suradnicima, ali za svega svojim najsnažnim suradnicima na projektima. To je ono što je vrijednost, to je ono što je, zato vam hvala od srca na svemu tome i budite u riječima. Hvala vašim suradnicima, Tomislavu, ja sam s njim prvom javio sa povjeroćka, ja vam gospodin Dionić, dobro smo što razgovarali. Gdje će zbora prognatici. Oni će doći u godini, vjerovatno je u svijet. Puno lakše, jer nije trebalo 2-3 puta pucat, nego da pucaš i pokuš, jer to znači dosta, jer ne možeš opetirati problem situaciju, ako već nam je gospodin Đonić i onaj, oni koji mi sami, kao mali jedan dječji zbor, sve to funkcionira na način. Cijelo županijskom području nešto, da će Bokri raditi 365 dana koji sam ovaj. Upravo zbog toga jer nije baš najlakše. Vama, kao županu, puno hvala, jer ovdje dolazi. U tenima je pisalo i najkorektniji po pitanju dodjela nagrade. Naime, što se tiče i toga strane neke festivale, na nekima najčešće i Solina, Zagreba, odnosno Trogira, Virovitice, Zadra, glazbeni škola, kao Jan Blašinski, Virovitice, kao i Zadra i tako da smo skupili jedno šarenilo lik. Kako mu? Baš po strane? Da. Bravo. Domina Blasić. Da soli? Da sobe. Sobe. Dobro. Eto, vidiš kako. Sada čas. Jako ubrzani korac, pa jedna je glazba na listi, evo. Bravo. Rino Gomeš. Ovo se zove Mali Split, ali oni imaju veliku, veliku, veliku važnost za naš Split jer i brojnih programa nema jer smo brojne morali otkazati, ali smo uvijek tu za njih, bit ćemo u buduće i raduje nas što smo i do sada bili podrška, raduje nas činjenica. Ne može čovjeka nekati. Zbog tih razloga sebi prepišite, vezite malo lažne skromnosti i najviše zasluge što nalazite u potporu. Želim vam se zahvaliti u ime svih nas, kompozitora, tekstopisaca, aranžera, na vašoj podršci i vašoj suradnji. Svaki... Ajde, umožemo, 1, 2, 3. Bravo.